Nadan Vidošević izgleda kao blizanac Georgea Clooneya. Predsjednik HGK koji želi postati šef države, atraktivan fizički izgled koristi kao jak adut u predizbornoj kampanji. Ko je zgodni, George Clooney ili Vidošević? George Clooney. Milan Bandić više je puta naglasio da nalikuje na Alena Delona, što više na Delona u mlađim danima. Bandić je opet šarmantan na svoj način. Video snimke otkrivaju do koje je mjere zagrebački gradonačelnik bio u pravu. Vesna Pusić nalik je na Jamie Lee Curtis, dok Vesna Škare Ožbolt sve više liči na loto djevojku Tinu Katanić. Andrija Hebrang izgleda kao Alf. Ko je ljepši? Hebrang. A neke podsjeća i na Grumfa iz Alana Forda. Recite možda Ivo Josipović, da li na nekog liči? Ne, ne bih rekla, njem bi ujedno malo živosti dodala. Ivo Josipović izgleda kao Philip Seymour Hoffman. Dragan Primorac nalikuje na Anthony Perkinsa. Mesić kome je najsličniji? Jo, sigurno bi znala kad bi vidjela glumca, čekaj, ne mogu se sjetiti. A sadašnji predsjednik, to svi znamo, kao jaje tu nalike na Klerka Gebla. Mesić je jedinstven.